trvá? Ovo! Nie to ništa. A da bacimo još jedan krug? Da vidiš moj slavni looping! Svaka je obitelj uvrnuta. Jutro, Adame. Ali vjerujte mi, moja je najuvrnutija. Moj tata je Bigfoot. Što sad slijedi? Modna linija, tenisice s potpisom. Ili prava za igricu. Da, baš taj Bigfoot. Možda niste znali, ali i ja sam Bigfoot. Joj! Ekstrakt nafta. Priroda prije svega. Ekstraktova, čista nafta. Čista nafta? Ha, vi to mene zezate. Vaša slava i utjecaj pomoći će zaustaviti ekstrakt dok je još vrijeme. Pa tek si stigao, ne možeš opet otići. A što mi vrijedi slava ako je ne upotrebim da poboljšam svijet? Čuj ti, ekstrakt mora otići! Što će ekstraktu oružana straža ako ništa ne skrivaju? Najnovija vijest. Bigfoot je nestao. Što? Treba pomoć. Oj, oj, evo ga opet. Ekipa, vežite se. Da, toliko o nezagađivanju okoliša. Mama, tata! I junak je ujakao na svom moćnom hatu. Sigurno su nas primijetili. A što vas je odala, mama? Budi pristao, Spike. Drži se! Završimo tu stvar. Zajedno. Pravimo palačinke! Baci! O, koracu! Traper! Nisam ja kriv što ti loše hvataš.